Jutro su 7 sati na većini biračkih mjesta u Kalesi otpočeo je proces glasanja na općim izborima 2014. godine. Jedini problem koji se javio je početak rada dva biračka odbora u Donjim i Gornjim Vukovijama, gdje je proces kasnio 20 minuta, koje će biti nadoknađene tako da će birališta biti zatvorena u 19.20. Jutro s rano obišli smo i predsjednika općinske izborne komisije Hajrudina Husejnovića, koji je za Neon televiziju kazao: Na području općine Kalesija danas 12. oktobra pravo glasa ima 32.774 birača. Oni će na 54 ukupno biračka mjesta moći dati svoj glas onima za kojima smatraju da su najbolji kandidati, najbolje političke stranke. Od tih 54 biračka mjesta imamo 51 biračko mjesto redovno. Dakle, glasaju birači kod kojih je mjesto prebivališta i opština za koju glasuju ista opština. Imamo jedno biračko mjesto za glasanje u odsustvu za koje glasaju birači za kojih je mjesto prebivališta različito od opštine za koje glasaju. Imamo dva mobilna tima lica koja zbog starosti, bolesti i iznemoglosti nisu u stanju da dođu na biračko mjesto. Ta dva mobilna tima će ići na teren i omogućiti im na njihovoj kućnoj adresi da ostvare svoje biračko pravo, odnosno da glasaju. Izborni proces cjelokupa će posmatrati ukupno 613 akreditovanih posmatrača, ako govorimo o političkim subjektima i udruženjima građana. Naravno, tu osim ove dvije kategorije postoje i međunarodni posmatrači i oni će biti prisutni, ima i veći broj, i u toku dana vršit će posmatran izborni aktivnosti kako biračkih odbora, tako općinske izborne komisije i centra za birački spisak. Ova aktivnost se produžava naravno sve do unosa izbornih rezultata u sjedištu općinske izborne komisije. U 7 sati su otvorena biračka mjesta na području općine Kalesija. Nema problema kod otvorena biračke mjesta. Ono što ima sitni hodni su rješavani. Samo jedno biračko mjesto, to je 15C u Donjim Vukovijama, ono je kasnilo 30 minuta sa otvaranjem. Razlog kašnjenja jeste što je vršeno ponovno i kontrolno brojanje glasačkih listića kako bi se utvrdilo da je broj listića koji je došao onakav kakav bi trebao biti, odnosno ukoliko nije da se postojeći broj glasačkih listića unese u odgovarajući obrazac. Ovom prilikom želim pozvati sve građane općine Kalesije koji imaju svojstvo birača da prije svega izađu na izbore, da izaberu političke opcije i kandidate koji će zastupati njihove interese na način kako bi oni ovu zemlju vodili u pravom smjeru i omogućili prosperitet kako ovog dijela za koji glasuju izborne jedinice, tako i za područje čitave države. Ovo izborno mjesto u Bogonju, koje je kasno pola sata, pa automatizno će biti produženo pola sata, je li tako? Da. I je li bilo još neki, eventualno ovako rano je, ali je li bilo neki već prigovora, pritužbi? Da. Što se tiče produženja vremena za koje glasači mogu glasati, u pravilu, ukoliko je do 3 sata, onda se produžava za onoliko vremena za koliko je bilo kašnjenje. Dakle, mi ćemo imati u 17.30 zatvoreno, odnosno 19.30 zatvoreno biračko mjesto, dakle 30 minuta kašnjenja se mora nadoknaditi. A što se tiče prigovora, imali smo prigovore tipa da na određenim biračkim mjestima predsjednici biračka odbora nisu udovoljili posmatračima da prisustvuju prilikom brojanja, negdje smo intervenisali da se to otkloni. Imali smo jedan prigovor da u blizini biračkog mjesta nalaze se bilbordi određenih političkih partija. Tu smo također intervenisali i dobili smo informaciju od predsjednika biračkog odbora da je to uklonjeno tako da se nesmetano odvija izborni proces. Hvala. Hvala vama. Kada su u pitanju birališta na području Živinica, proces glasanja je otpočeo na svim biračkim mjestima kako je planirano. No u ovoj općini od jutra počelo je sa problemima. S obzirom da prema direktivi Centralne izborne komisije na glasanje ne mogu izaći osobe koje su u procesu izdavanja ličnih dokumenata, s obzirom da su im istekli, a nalaze se na spiskovima.
Član općinske izborne komisije Živinice Hasan Ramić za našu televiziju ističe da je riječ o smišljenom činu, jer u Republici Srpskoj takve osobe mogu glasati, a mišljenja je da je namjerno došlo do zastoja u izdavanju dokumenata, jer se isti izdaju u Banja Luci. Za sada nema problema, ali s obzirom na pojavu velikog broja ovakvih osoba, strah od revolta je sve veći. Kada su u pitanju izbori na području općine Osmaci, jutros u 7 sati startalo je sve na 6 izbornih mjesta. Do 9 sati, prema informacijama koje su potvrđene za Neon televiziju, izlaznost je 7,28% birača. Veća izlaznost birača očekuje se i za 12 sati.